Sportski pozdrav. Bol, Barbara. Bol, bol, bol. Sportski pozdrav. Sportski pozdrav, dragi prijatelji, dobrodošli. O, znaš šta mi na živce ide? Kaj? Šta? Ovo, naš izlasi, ovo, znaš, mi sad tu nešto, da, ono, šaka. Bol, i sad, kaj, zamisli, da. Ova korona i ova pandemija, a sjećaš se kako je bilo ovdje? 20-ak ljudi pa bi bio pljesak. Aha, ja sam mislila da bi nas ovak nosili na rukama, A i to? Pa dobro nam došli, dragi prijatelji. I dobro došli na još jedno sportsko druženje sa Sportom nedjeljom, koji ovoga puta donosi najekskluzivniju moguću stvar koju vam sportski sadržaj može donijeti. To nije, ne znam, budućnost pobijedila Cibonu, Cibona izgubila, dobila Split, Split izgubio, ne znam, ovo ili kuglanje, samo klasični sport nedjeljom, nego ekskluzivni intervju sa dva vrhunska gosta. Barbara, hvala ti što si danas s nama. Hvala ti što si me pozvao. Dragi naši sportski prijatelji, dobrodošlo. 6-3-9. 15 sezona. Ante, koliko ti imaš godina? 32. Aha, rano se počeo. Da, sa 16. Mlad si otkrio svoj put. Što? Pa šta čudiš? Koji tvoji gosti današnji i svi oni. Dobro, da ne krenemo dalje o godinama jer će mi Ante past u knockdown. Snijedi head i 90 sportskih minuta počinje. U ovom nesvakidašnjem svakako terminu Sporta nedjeljom donosimo nekoliko zanimljivih tema. Dugo ga nismo čuli ni vidjeli, bio je jedan od najvećih hrvatskih nogometnih talenata, reprezentativac. Ozljede, a možda i glava, ali svakako šteta je učinjena i dugo ga nije bilo na vrhunskom nogometnom nivou. Učinilo se da mu karijera nakon odlaska u Romu nije baš onakva kako se očekivao i kako je sam očekivao. Ante Ćorić, nogometaš Ljubljanske Olimpije, naš je gost. Otvoreno o svom životu, gdje je griješio ili što mijenjao i kakvi su mu planovi. Biće riječi o našoj atletici koja i dalje usprkos brojnim problemima ostvaruje sjajne rezultate. Predsjednik Ivan Veštić, studijski gost. Zoran Mamić, trener Dinama, o planovima, ambicijama kluba, predstojećim akcijama i novim manevrima u klubu nakon utakmice s Tottenhamom. Bili smo u Petrinji, a pratimo i natjecanja naših najmlađih sportaša. Klasika Sporta nedjeljom. Ostanite s nama. Ante Ćorić. Malo nam se izgubio, ali mi smo ga našli. Nogometaš Rome. Danas u Ljubljani. Što se mu kaže i gdje se vidi? Pogledajte u prilogu. U emisiji Sport nedjeljom često volimo razgovarati s igračima koji su rasli uz nas ili smo mi rasli uz njih, kako god okreneš. A u jednom trenutku su narasli do te mjere da ih nemamo prilike svaki dan vidjeti u Hrvatskoj. Jedan od njih je Ante Ćorić. Trenutno nogometaš nogometnog kluba Olimpije iz Ljubljane. I baš mi je drago da ga nakon dugo vremena imamo prilike vidjeti. Jedan najveći talenata hrvatskog nogometa. Ante, lijepi pozdrav. Dobrodošao u svoju emisiju Sport nedjeljom. Kako si? Vidim, ponosno nosiš grb Olimpije i za sada to dobro izgleda, je li? Pa evo, prvo pozdrav svima i naravno Sport nedjeljom se uvijek gleda. I naravno ponosno svaki grb nosim, di god igram dajem sve od sebe. I naravno počeo sam igrati, osjećam se super. Klub je jako, mislim, stao iza mene i ja naravno to vraćam na terenu i nadam se samo da nema ozljede. Ovo zadnje ozljede. Okarakterizirale su te ozljede u posljednje vrijeme, jel? Satrale su te? Satrale su me. Iskreno, sam se nisam, mislim, izgubiš se kada dobiješ, na primjer, nisu to velike ozljede. To su sitne ozljede koje te uzmu 2-3 mjeseca, a to je puno u nogometu. U nogometu 2-3 mjeseca kada izgubiš ne igranja, a kamoli ne treniranja, to je baš puno. I u velikim klubovima, kao što su Roma i neću sad nabrajati, tu se puno toga izgubi. Kada govorimo o tvom imenu, kada govorimo o tvojim kvalitetama, u jednom periodu se cijela filozofija igre Dinamo u ono vrijeme prilagođavala da ti budeš nosioc igre. Sad kada ovako matiš malo korak se nazad, je li taj trenutak ipak nekako u pravom smislu nisi dočekao, je li tako? Najveći problem je bio što stvarno u Dinamu se puno išlo i preko mene i naravno preko sredine igrališta. A kad sam došao u velik klub kao što je Roma i naravno došao sam tamo ko veliki talenat, prozvali su me Novim Modrićem, ja dan danas se zahvaljujem kogod me usporedio sa takvim igračem. Ali isto tako ja sam bio tada stvarno na dobroj razini i dobro sam se osjećao, imao sam samopouzdanja u sebe jako puno i što je bilo najbitnije kad dođeš u neki velik klub da imaš samopouzdanje.
ali kao što ste rekli, u Dinamu se sve okretalo i preko mene i broj nećemo sad desiti sve. Krenulo je sve Ante Ćorić. A kada dođete u velik klub, vi ste jedan od velikih igrača, tako da malo je to teže kada... Kad si bio u Dinamu, je li ti žao, to sam te htio pitati, je li ti žao da možda taj talent koji je bio opipljiv, jak, moćan, tvoje znanje, da nismo dočekali, evo što sad recimo gledamo Majera, u pravom smislu riječi njega se čekalo isto i dočekalo ga se nekoga istrpio? Istina. Jel ti žao? Jel ti ostaje takav žao? Naravno da mi je žao. Meni je san bio igrat za Dinamo uvijek i to ja dan da evo sad sam se naježio. Meni je Dinamo. Ne možete uopće ne znam kogod kaže da ja nisam, da sam htio pobjeći iz Dinama, to samo znaju ljudi koji, to pričaju ljudi koji ne znaju ništa šta se sve izdešavalo. Ali ja kažem za Dinamo, ja bi što se toga tiče ostao i pokazao sve najbolje. Ono što kažeš, boss bi otišao do Maksimira. Cijeli bi život igrao u Dinamo što se toga tiče, ali eto, takva je bila situacija kakva je bila. Daj Bože, ja sam rekao uvijek, Dinamo nikad, doviđenje, znači ja bi se... Nikad s Bogom, samo doviđenje. Tako je, nikad s Bogom, samo doviđenja i to dan danas stojim iza toga i... Uvijek bi se, znači u Dinamo uvijek. Znači uvijek postoji opcija. E dobro, rekao si mi negdje kad si mi ulazio ovdje u ovaj prostor za razgovor, kažeš, čuj, sad se dobro osjećam ovdje u Ljubljani, nekako naš mentalitet. Koliko je u stvari važno, kažu osebujni igrači su i osebujni likovi. Ti nisi onaj stoperčina bez ikakve uvrede. Tebi treba biti ambijent koji ti je poticajan. Istina. Ovdje to imaš, čini mi se. Istina, pa je, kao što sam rekao, došao sam tu. Tu sam 3 tjedna sa igračima, sam ko da se znamo 5 godina. Oni baš su... Friendly. Kako bih rekao, naš mentalitet, svi pričaju naš jezik. Odmah se sporazumimo i igračke isto drugačije. Znači ima puno više kvalitete nego što sam na posudu, a ne želim reći u Romi. Naravno, Romi je kvalitet na top nivou, ali ovim gdje sam bio u posudbama, to sve manji klubovi koji... pokušavaju nešto, ali to nije to. A ovdje dođeš u klub koji je sad, prvi smo i cijelo vrijeme ganjamo ta 3 boda. Nama se, slična situacija Dinamo, na primjer, protiv, neću sad nekog izvajati iz Hrvatske jer znam da to odmah loše zvuči, ali dobro. Znate kako se igra u Dinamo. Znači, drugi stoje, čekaju svoju neku šansu. Tu je sad isto, imaš cijelo vrijeme posjed lopte, a to meni jako odgovara. Da. Tako da, i što se tiče igrački i što kažete, mentalitet van. To super. Osjeti se skroz. Odlično. Volimo kad osjetimo da su pravi plemeniti igrači sebe ponovo pronašli. Bili bi jako tužni da ti nisi dobar, da imaš tu energiju. Zato što, vidjeli smo mu nekada tvojim fazama, glava je malo bila dole, iako ti nisi to davao. Daj mi sad reci, kad govorimo o toj Romi, taj veliki klub. Što ona znači u Italiji, ta Roma? U Rimu? Znam, kad kažete ja nisam Roma, bio tamo. Da. Ja sam, na primjer, došao tamo, znate svi kako sam došao, Ante Ćorić, kao što sam rekao, svi su talent, priče. Odete u grad, ne možete napići ovdje, što se kaže. A ja tad nisam ni igrao. A sad zamislite igrače koji igraju i koji su svaku utakmicu standardni. Oni ne mogu izaći u grad. To se toliko živi u nogometu da je to je nemoguće. To niste sigurno. To je nešto što niko neće doživjeti u Rimu. Znači ja pričam sad što sam ja doživio. Da, pa pričamo o Rimu. Ja govorim što sam ja doživio. Ja sad ne znam kako je u Brazilu. Ali što sam ja doživio, to stvarno Roma, ko navijači. Roma, strava. Lazio, koja je razlika? Roma, Lazio, razlika. Dinamo, Hajduk, samo u istom gradu. Ne znam. Ozbiljno? Pa da, to je ono... Stadion je isti, na Olimpiku. Ali ne znam što sam mislio, da, to mi je jasno, ali mislio sam na mentalitet, jer ti sad kažeš, daš, Hajduk, južnjaci, temperamenti. Ne, mislio sam igra derbi. Ali ko navija za Romu, ko navija za Lazio? Pazi, govorimo o ljudima koji nas sad gledaju, da, na primjer, ne znam, ja kad sam u Rimu, u centru, ja nisam još doživio da mi neki iz Lazija... Mislim, ja nisam igrao, ja sad ne govorim sve o Džeko da će meni neko dobacivati, ali stvarno, ja odem u grad i svi se prepoznajte odmah, u iste sekunde. Dobro. I tu je slikanje, nikad nije bilo ono Lazio ili ništa dobacivanja. A u gradu si di ima i Lazio navijači i Romini. Tako da ja isto ne kužim di se šta, ne mogu uopće shvatiti di su
u istom gradu. Jasno, jasno. A opasno, stvarno navijači i od Lacija i od Rome su baš... Ne trpe se, a? Baš su oštri, oštri navijači. Toti. Sve zna. Toti, kad sam ga upoznao, pričao, još kad je izjavio o meni, kad sam tek došao, kad sam u Americi odigrao dvije utakmice i stvarno sam super odradio pripreme i rekao je u intervju, gledat ćete Antu Ćorića, njegov nogomet na Olimpiku. Ne, naježio sam se cijeli, tad sam ja sam stvarno tad mislio, okej, znači Toti je to izjavio, ja ću dobiti neku priliku u Romi. Ono, tad, jer... Takav Loka, čovjek da izjavi da. Takva ikona da ti kaže da će te gledat na Olimpiku, ja sam tu već tatu zovem, kažem tata... Tata, to je to! Nisam došao tu samo biti na tu kao tu sam, nego ovo je baš ozbiljno. I došli smo onda nazad u Italiju iz Amerike, iz priprema i tu je to opet bilo ta mala ozljeda, kao što sam rekao, i dva mjeseca sam tu izgubio, a u tih dva mjeseca sve se nešto izmijenjalo, ne bi sad u to ulazio, ali jasno. Izgubi se brzo. Ante, veliki talent, prepoznat u Hrvatskoj, dokazan jednim dijelom u Dinamu, možda ćeš jednog dana ga definitivno garnirati onako sa pravom ulogom koju zaslužuješ, odlazak u Italiju i onda sad tu malo te posudbe, idem ovdje, i ozljede. Kakav bi bio taj komentar Roma, pa ove posudbe, evo sad do Olimpije, kakav bi bio komentar tvoj na tvoju karijeru, taj dio? Pa, komentar da se suza pusti. Takav je komentar. Znači, nisam nikad ni razmišljao odustati ili nešto, ali baš ono, nemoguće nešto. Ono, u tim svim situacijama se zapitaš, jebate, ono, oprostite što ne, sve u redu, ne. Baš ono sam sad i pogodili, ono, nemoguće, jednostavno kad se sjetite disto, ja sam bio s 19 godina na Euru u Francuskoj i ono, sam nekad ležim i kažem, Ante, ono... Bože, gdje je krenulo krivo? Šta je ovo, ali eto, što kažete, i ozljede, i ja malo, mislim, ja ne kažem, nikad neću reći da je neko drugi kriv. Ja znam da nisam ja sigurno 100% da ja nisam sve kriv, ali jesam ja kriv. Ima puno moje krivice. I isto tako ozljede se naravno dešavaju kad da sam ja bio full u svemu ne bi se dešavali, ja isto to kažem. Ali opet ima i drugih nekih nogometnih sitnica koji nisu bile na mojoj strani. Tako da ne bi se htio vraćati, ali evo sad sam tu došao i probavam se što bolje vratiti i što prije. Tako da, često kažu Ante, a joj znaš ono problem u glavi, jel se glava promijenila? Pa, sazrela. Gledajte, to je sigurno. Znači, ja sam, kažem, imao svoje krivice. Ej, zato to i pitam. Ja nikad nisam izlazio, alkohol nisam nikad popio radi, nećemo pričati o tome, ali znate, imao sam jedan intervju veliki o tome i puno se pričalo da ja pijem, ja nikad u životu alkohol nisam pipao. A bilo je u novinama da su me vidjeli pijanog, nebitno, nećemo se vraćati. I te neke sitnice dok si ti mlad, 17-18 godina, čitaš tako nešto, a te noći si sa svojima doma i oni čitaju, na primjer da sam ja bio kod nekog, ja sam znao kod prijatelja ostati spavati, igramo play, znate kako ono, kod dijete. I da sam ja u tim trenucima nekim ostao kod prijatelja, možda bi i moji mislili da ja pijem. I onda ono, ti dok si mlad, pogodite takve stvari, da neko laže o tebi. Ali ja ne kažem da sad radi toga ja nisam dvije godine igrao, nema tu priče. Ja kažem, ja sam sad sazrio i što se tiče, na primjer kad ne igraš, ja sam ono bio živčan, pa neću danas odraditi trening sutra, znate ono, a sad na primjer to je već druga priča, ne igraš, radiš više. Znači, imaš motiv, sad ću baš odraditi kako treba pa ću ti pokazati. A i naravno, ja sad radim da svima, jer stvarno puno, i naravno ja kažem, oni imaju pravo komentirati. Ali svima da dokažem da su u krivu i da će biti na kraju na mojoj strani. Je li te novac promijenio? Novac? Kad kažem novac, zato što si idol mladima, pokazatelj mladima, kako se život od jedne pre svega sportske obitelji koji svi su sportaši i radni ljudi, kako u datom trenutku preko noći, pazi ti nisi istina, 27 godina došao do prvog ugovora, došao si sa malodobnim ili rijetko par mjeseci u zrelim godinama, je li te to promijenilo šta?
Pa gledajte, ja ću vam lagati sad ako kažem nije. Znaš, pogledaš na račun i uhuu. Da, ja ću vam sad lagati da kažem da nije. Naravno, svakog ovaj malo to i digne i oblačiš se bolje i sve, ali to te drži sitno. Ti kad vidiš da te krene loše, puno sad govori, ma briga ga, i uzeo je novce, ma briga ga, još 2 godine ugovor, još 3 godine ugovor s Romom, ne igra, ma briga ga, 3 godine još boli ga. Uopće, znači, nimalo nije tako. Znači, novac je, naravno, važan faktor. Što, znači, pa ne familiju radiš, svoju hraniš sa novcem, naravno, tako je, tako i je. Sebe i tako svoju familiju. Tako je. Ali hoću reći da novac u nogometnom smislu kojem sam ja trebao biti, di sam trebao biti, meni uopće nije bio faktor nečega da ja sad budem sretan sa tim i tim, ali da promijeni samo od sebe. Znači, ja stvarno nisam neki od ovo, ali ne. Samo od sebe to ide i malo vi osjeti, ali kad se osjeti i što je sreća da osjetiš, da te krene malo, kako se kaže, promijenit će te ovo ono, svi to pričaju, skužiš i onda se spustiš opet na loptu i probaš što biti ono, normalni. Koliko je važno tada ima dobar potporan, dobar oslonac na nekoga na koga možeš uvijek računati. Koliko je važna u tom trenutku tebi bila tvoja obitelj i koliko su se pokazali neki prijatelji koji možda, ispravi me, ne znam, se pokazali da nisu baš prijatelji? Jako važno, jako važno. Jer vi ako imate oko sebe ljude koji će vas podržavati u lošim stvarima šta radite, znači neću sad spominjati, ali u tim nekim situacijama nešto sam kupio šta ne bi trebao, šta sam glumio i da ti neko da, to vam baš, mislim, vama ko mladom govorim, pričam sad o mladom. Jasno. Vi stvarno sa svojim novcima radite šta god želite i šta god poželite, ali ja govorim iz svoje perspektive, da nije neko bio rekao, ej, halo, stani malo, smiri se, isto bi možda otišao u malo veće stvari, tako da ono, jako, jako važno je imati i porodicu i ja, hvala Bogu, eto, sa Sarom sam da je spomenuo, isto već 7. godina zajedno, tako da ono... A to nešto govori, prijatelju, Bogu, znaš? Eto... O ozbiljnosti tebe kao osobe, nego ovdje sad, znaš, ono, pa to... Istine. E to ona sada, vidiš, sve na neki način poništava one priče zbog kojima smo postavili pitanje, jesu te neke stvari promijenile. Još uvijek za tvoju karijeru najbolje su stvari, sad te kreću godine, kad ulaziš u najbolje godine, znači nisi u najbolje godine, još ima vremena za tebe. Što je sad želja? Što hoćeš? Pa evo, želja iskreno mi je... Biti zdrav, okredu, to mi je jasno, točno to, ali natjecateljski... To prva želja, a natjecateljski i igrački mi je želja da ja još mogu puno napredovati. Stvarno imam 23 godine, 24. mi je sad za mjesec dana. A mili da imaš i 28, to je, ali imaš 23. To želim reći. Znači imam vremena, još 10 godina sigurno nogometa. Tako da ja stvarno sad želim, eto, prvo što smo rekli, ozljede da me zaobiđu, da se prekrstim i na kameri. I stvarno da odigram što je više moguće, jer ja i dalje vjerujem u sebe, naravno, i vratit ću svima koji vjeruju u mene, a puno ih vjeruje, ja znam to. I ništa, samo da igram i ne odustaješ, da... Ne odustaješ od nogometa visoke razine? Ne. Znači, ni od reprezentacije? Ne, od reprezentacije nikad ne odustajem. Daliću, dobro. Samo tako da, to ja kažem, dobro, tako da znamo. Kad se zasluži... Poziv će doći. Točno to. Tako je. Kažeš još neko, koliko traje ugovor sa Romom? Još 2 godine i... 4 mjeseca. Jel ima kakvi, sad kad si u ovoj situaciji, što kaže Roma u ovom trenutku? Razvijaj se na nekoj drugoj poziciji, a pratimo te. Sad sam ili... baš razgovarao prije 2-3 dana, što ne bi smio pričati da to što je rekao i zato neću reći, dobro. Ali baš je super priča. Jel pratite? Jel te pratite? Cijelo vrijeme. Sa sportskim direktorom sam u kontaktu cijelo vrijeme. Okej, okay, to je važno. Znači nije ono... To je baš važno, je, istina. To je ekstremno važno, jer obično u datom trenutku kad veliki klub procijeni da ne ide tako, ok, pošteno ćemo te platiti, ali odi ti svojim putem. Ne, baš evo, i s tatom sam puno pričam o tome, jer oni realno da je tako, što vi kažete, ne bi ni zvali, ni bi se zanimali. Super. Tako da, eto. Super. I daj mi reci, kako idemo prema kraju razgovora, slovenski nogomet, vjerojatno nije na razini trenutno hrvatskog nogometa. A moram te pitati za hrvatski novi, što ne smije zaboraviti. Bit će opet borba, je li, Olimpija, Maribor? Pa evo, sad smo prvi sa 2 boda prednosti, ali to je, ima još 12 kola. Dobro. 12 znači, kola.
Hoće neko treći još ovo zadnje? Mura je treća, ja mislim da je 3 boda, ne, 4 boda iza nas. Znači tu, tu će biti fight, jel? Tako da, da, nas troje smo baš ono na 45, slagaću sad, na 45, 47, tako. Da, da, da. I ovaj, to će biti dobar, dobar fight između nas troje, i, ali mislim da će naravno... Olimpija biti prva, ka? Moj klub biti prva. Vidit ćemo na kraju prvenstva. Tako je, tako. Pratiš hrvatski nogomet, kažu nikad u 30-godišnjoj povijesti, ja pamtim, stvarno nije bilo, uvijek je bilo Dinamo, Hajduk, ovo, istina, ono, tu malo istina. Rijeka, sad je to jako ozbiljno. Ajde krenut ću od Dinama. Evo, dok razgovaramo, naravno, aktualne su i utakmice sa Tottenhamom, ali kako ti Dinamo djeluje? Jesi li se nadao da će Zoran Mamić uspjeti mobilizirati ovako ekipu nakon odlaska Bjelice kojim su svi? Da, ne, ne. Respekt veliki Bjelici. Respekt veliki Bjelici. Stvarno, ja sam se i čuo sa trenerom Bjelicom i to je takav čovjek da, evo, naježio sam se, stvarno jako, jako dobar čovjek, a trener još bolji. Tako da, baš mi je bilo isto, mislim, žao mi je što bilo što je bilo, ali isto kad sam vidio Zoran, znam, trenirao me, 2 godine mi je bio trener i to u mojim najboljim trenucima je bio trener Zoran. Uh-huh. Kad sam igrao svaku i kad, me, i kad nije bilo najbolje, kako bi rekao, istrpio bi me malo, jer sam mlađi, ono, bio uvijek uz mene, tako da i rezultati, ne može se ništa reći, evo u Europi vidite i sami da Krasnodar, super ekipa, nije bila super protiv nas, tako da, protiv nas, protiv Dinamo. Da, dobro, dobro, to će se svidjeti navijačima Dinamo, dobro. I ovaj... Već sam se ja njima svidio puno, ali da, naravno, stvarno su me iznenadili i igrački i ko tim, znači ko ekipa, stvarno ko ekipa su čak više, kako bi rekao, ne dole sad, nećemo pričati sad o kvaliteti Brune jasno, ne želim jasno. Sad ali to. Ekipno, ekipno, vrlo zrelo. Baš su zreli za veliki rezultat. I imamo taj Osijek gdje je sad tu Bjelica, pa Rijeka koja u sve svoje Rijeka, probleme, Gorica, ali Gorica je tu. Oni su me najviše iznenadili, da. Oni su me baš iznenadili. Evo, Hajduk se diže sa... Hajduk se isto diže, da. Znači, to je zanimljivo prvenstvo, da? Jako zanimljivo. I baš mi je drago, jer ono, što ste vi rekli, stalno je bilo... Ili Dinamo, ili ono, uvijek je bilo. Dva kluba, ostali sad, su dole. Sad evo, vidite da je 4-5 klubova. Svako može svakog pobijediti sada. Baš se digla jasno. Hrvatska liga. Reci mi samo, jel se negdje sam pročitao ili sam krivo pročitao? Se spominjalo tvoje ime u kontekstu nekog kluba povratka u Hrvatsku? Spominjalo se u Dinamo, naravno, ali i u neke druge što nisam htio ovaj... Je li Hajduk bio? Nemoj mi pomjeći od toga. Zato sam te to pitao. Ja znam da svaki dan govore o Dinamu. Ja ne znam, ne bih htio ovaj pričati ovaj... Pazi, ovo je nacionalna sportska emisija. Ja hrvatski klub, svaki se poštuje naravno i pogotovo Hajduk, velik klub, ali stvarno, mislim, ne bih htio da se počne uopće priča takva da ja odem u Hajduk, jer... Vi ne znate taj osjećaj za Dinamo moj, tako da ono, baš je čudan osjećaj, čudan skroz osjećaj. Da! I familijarni cijeli, tako da... Ne znam sad... Ne, pa samo pričamo, ali sve baš... Red. Ne, okay. Ne mogu to opisati. Sve okej, okay. Postavio sam to pitanje, mi se čini da sam negdje to pročitao, ali okej. Okay. Ante, hvala ti lijepo na razgovor, evo, odvojio si malo vremena za nas. Tražili smo te, došao sam ja malo tu bliže Zagrebu, našem studiju, nadamo se, kažem, evo, i tu kad smo došli u tvoj klub Olimpije, rekli smo, a ljudi, zovite nas kad ima nekakav zanimljiv debi, doći ćemo malo, jer tu si svaki naš igrač kad koji pogotovo napravi jednu dobru priču, a ti si naš. U doslovnom smislu riječi, želimo ti stvarno da ti se ostvare svi tvoji snovi koji su u datom trenutku bili negdje pogubljeni puno. Zbog odljeda. Hvala vam puno. Evo ga. Ante Ćorić, nogometaš Olimpije iz Ljubljane, trenutno u stvari bazno velike Rome. Vjerujemo da će u karijeri koja mu slijedi biti malo još jačim klubovima, taj zna nogomet igra, samo neka ga Bog nagradi time da ga zaobiđu ozljede. Mi idemo dalje, Ante Ćorić, rekli smo našeg ozbije. Hvala ti lijepa. Hvala vama. Zag
Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaš je ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni Anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Naše kontinuirano ulaganje u obnovljive izvore energije nije samo trend. To je 125 godina baštine koja predstavlja najbolje što nam Hrvatska pruža. Ulaganjima u energiju sunca, vjetra i vode. Više od 50% energije koju proizvodimo dolazi iz obnovljivih izvora. HEP transformira budućnost u sadašnjost kako bismo sačuvali sigurnost naših domova i povjerenje budućih generacija. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Život može biti puno zabavniji kada te dodirne sreća. Igraj u Crobetu jer nudi više. Ti mi nosiš sreću. Lutrija, dodir sreće. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Otkrite savršenu vožnju uz najljepši auto na svijetu. Mazda 3 sada od 159.900 kuna i financiranje na 3 rate uz 0% kamate. Drive together. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Yeah. Još jednom sportski pozdrav dragim našim prijateljima, ljubiteljima atletike. Predsjednik Hrvatskog atletskog saveza Ivan Veštić, naš je gost. Doslovno onako lasom kaubojski riječnik od zk, ulovili smo ga. Proputovanje kroz glavni grad i odlazak prema našoj lipoj Dalmaciji, lipom Splitu. Predsjedniče, dobrodošao u emisiju Sport nedjeljom. Hvala na pozivu, u dobru vas naša. Ovo što je opet atletika, lijepe tonove, lijepe muzičke izvedbe, kažemo to tako, onako muzičkim žargonom odradila. Nastavljate jednu lijepu tradiciju dobrih rezultata. Zato ste i ovdje. Ne, pa dobro, uvijek s razlogom, ali to je što ste rekli, već, to je već tradicija. Evo, hvala Bogu, još jedno veliko natjecanje, još jedna medalja, još jedan uspjeh. Evo, 2007. ja to volim ponoviti, od 2007. Hrvatska atletika sa svakog natjecanja velikog donosi medalje. Stalno smo u nekom kontinuitetu, evo nas, tu smo. Zapravo je na tom posljednjem europskom dvoranskom natjecanju u Poljskoj ispisana povijest. Drugi hrvatski atletičar koji je osvojio medalju, je li tako? Filip, dobrim hicem, bronca je pala i nakon srebra od 92. tu smo. Da.
Ovako, ja bih samo jednu malu digresiju. Druga medalja od uspostave neovisne i samostalne Hrvatske države. Lijepe nam države. Lijepe naše, ali što se tiče Hrvata, ipak mislim da bi trebalo, u medijima je u javnosti ovako kao od Branka Zorka, 27 tako, godina da. I to, međutim. Ali da kažemo našim gledateljima. Hrvatska, Hrvati, znači su osvojili nekoliko medalja od kad su evropska prvenstva, znači predstavnici hrvatskih klubova koji su tada naravno nastupali pod zastavom Jugoslavije. Uh-huh. Podsjetit ću, Lučano Sušanj, prvak Europe u dvorani 73. na 400 metara, 74. na 800 metara. Jelica Pavličić, prvakinja Europe na 400 metara 74. Pokojni Joško Alebić, evo, prošli tjedan, nažalost, preminuo je, bio drugi u Katovicama 75. Boba Čolović je uzela medalju u Madridu i mislim Milovan Savić da je isto uzela medalju, mislim, na 800 ili na 1000. Znači, to je bilo u nekom vremenu. Dobro radi povijesti. Pazite, mi nekako... Kontinuitet je važan, znaš. Mi nekako, kažemo, sve što je nastalo od 90. Međutim, mi smo naslijedili i naše rezultate i od prije. Zašto bi se, recimo, zašto mi ne reagiramo kad kažemo, recimo, u Srbiji se tretiraju sve što je bilo u Jugoslaviji, to je bilo njihovo. Pa, košarku su mi zaboravili. Tako je, primjer. Razumite. Uspjehe košarkaških reprezentativaca. To je nešto na što se mi moramo ponositi i to spominjati, prenositi generacijama i ovo. Ali evo, mala digresija, ali mislim da je dobro je napomenuti. Filipa onako malo uzdići još jače, da ta broncer... Predsjedniče, ubili ste mi. Atletika prolazi onako kao sporedni sportovi. Ja sam zapravo samo htjela taj njegov rezultat naglasiti. Ne, da to apsolutno, bude onako podvučeno. Apsolutno. To što je Filip napravio prošli prije 10 dana u Torunu, to je ono što vam daje motiv. I meni osobno jaki motiv daje i ko predsjedniku i saveza i kluba njegovog u Splitu, a to je ta medalja kad znamo da je čovjek iz situacije da nije skoro 7 mjeseci nastupa, da mu je to bio prvi nastup, no. Da je praktički tu ozljedu dugo, dugo tretirao i praktično 50 dana prije Europskog prvenstva počeo je bacati kuglu, znači u 50 dana da se specifično pripremi, da ode, da se u takvoj konkurenciji pofajta i da uzme medalju, to je možda još jača poruka koliko zaista Filip može, koliko vrijedi i šta od njega možemo, ako Bog da, u sljedećim godinama očekivati. No, osim toga imali smo i drugu najmlađu atletičarku koja je nastupala. Mi smo je snimali, Ante, sestre, Lara, Košak, tako je, da. Trčala je, dobro je otrčala. Kako smo naljušili tu priču u Varaždinu. Znači, mi smo ko one male one životinje, da ne kažemo koje njuše tartufe. Naljušili smo atletsku... Nadišli smo priču u Varaždinu. Kodom Biglića. Jel da? Da, ali pazi, ali dvije crtice su bile i to na lokalnom portalu o tim curama. Da. Do da. Prije, hajde reću, kad smo ih imali mjesec, malo manje mjesec. Do prije mjesec dana je to da, bilo. Da. Dogodilo se državno prvenstvo, dogodilo se Balkanijada u Istanbulu. Klara, praktički 16 godina. Druga, mislim da je samo jedna Belgijanka bila mlađa, od nje jedna skakačica uviša. Ali curica, 16 godina, to me malo asocira. Znate što? Blanka je sa 16 godina otišla na olimpijadu. Ivana Brkljačić je sa 17 godina bila u finalu olimpijskih igara. Mala Grgička je isto napravila velike rezultate. Znači, nešto u tom mlađem uzrastu asocira nešto da bi ova cura mogla... Proročanski malo, idemo. Malo onako, ajde. Mi, kaže Hrvati, kažemo kratko pamćenje, ali vidite da malo i zapamtimo nešto. Neka. Jedna zaista lipa priča koja nadam se da će isto tako trajati. No evo, spomenuli smo gospodina Josipa Jozu Alibića, preminuo je olimpijac. U ovim, nažalost, COVID vremenima, kako izvrće je prošao? Postoji jedna emisija, odnosno jedna ideja za emisiju, oprosti, ono, i vaše ime se može naći na ekranu, znači, jednog dana.
Znači kad te nema, onda kad umreš da bude tvoje ime osmrtnica. Da. Ja ne znam šta je ovo poslalo ljudi u mojem zadnje vrijeme. Da, Sport nedjeljom, mi smo radili uvijek i memorija. U 15 godina, Bože moje, puno smo ih nažalost ispratili, naši sportski partneri. Ali Ivane, moj predsjedniče, šta je u zadnje svaku vrijeme? Svaku emisiju, da. Došlo vrijeme, ljudi odlaze iznenada. Jel' tako? Da. Kao da ih ukradu. Bez pozdrava, bez zadnje. Kao da vam je neko, kada neko ukrao, vidite, ajmo sad onako lokalno gledaj, znači, pokojni naš Jozo, on je jedna institucija, on je jedna legenda hrvatskog sporta. On je najbolji, znači bio je najbolji hrvatski sportaš proglašen 77. godine. I sad sa svim tim što je on osvojio. Znači imamo mi i Blanku i Stipu Žunića i Mihaljevića, ali Jozo je bio najveći Askovac. On je nosio Aska na svojim leđima, ga je nosio skoro 20 godina. Jedan čovjek koji je jednom svojom skromnošću, ali jednom svojom pozitivom, jednom dušom i sa, u godinama osvajao kojima je bio, uvijek je davao neku pozitivnu energiju, uvijek je bio pozitivan. I, nažalost, dogodi se to, evo, jer prošli ponedjeljak, ono, baš tu u Zagrebu, sletimo gore, jedna priča splitska je bila, evo, lokalna, znači od Joze i Katovic, kako nam je Poljska sretna zemlja, od Joze 75. u Katovicama do Filipa 2021. u Torunu, e sad, ajmo, jedna onako sinergija spoja, evo, nažalost, nije nam dalo, kaže, ni dva dana da proslavimo i dogodi se što se dogodi. Je, definitivno, je, tako je. Nažalost, dobro ste rekli, ljudi odlaze ono prebrzo, bez pozdrava, bez ono... Ali dobri ljudi. I dobri ljudi, to je nevjerojatno, dobro. Nekako što je u ovom trenutku se nameće pitanje, odnosno, kad smo govorili o usporedbi, spominjali smo Blanku Vlašić. Doći ćemo do Splita, obećavamo, naći ćemo našu Blanku koja sad i odmara po društvenim mrežama, vidimo gdje je i tako dalje. Oprostila se od aktivnog sporta, atletike, skoka u vis. Nešto što je bilo očekivano ili ne? Pod vama predsjedniče. Pa, gledajte, kad zbrojite i oduzmete... Je. Ipak je bilo za očekivati. Ipak je priroda čini svoje i Blanka je ispratila 4 generacije Ruskinja, ako govorim. Znači, na njoj su se izredale 4 generacije Ruskinja. Davno je bilo 2000. godina njen nastup u Sidniju. Znači, dugo je to trajalo. Dugo. Njena disciplina, skok u vis, je stresna disciplina i upravo ono gdje je najgore taj moment odraza, evo ta peta koja je bila, ona jednu sanirala je jednu petu dobro, druga nažalost nije išla s tom sanacijom. Po njenoj energiji, po njenoj volji to bi bilo, međutim, bila bi ona još, ali realno, Blanka, hvala, kapa do poda i to... I ostani nam u sportu po mogućnosti. I ostani u sportu i neka priča, mislim da će to biti, šteta bi bilo da Blanka ne ostane u sportu, jer ona je toliko dala, ona je toliko, takva persona, evo, ja sam prošli tjedan vratio se iz Poljske, iz prvenstva Europe, iz Toruna, gdje sam bio i sa svim evropskim atletskim čelnicima, bio je i predsjednik Svjetske federacije Sebastian Kov. To kako ljudi pričaju o Blanki, to je, znači žena bez mrlje u karijeri. Diva, graciozna diva. Mogu vam reći i ekskluzivu, znači da će ljudi, čelnici svjetske i europske atletike doći u Hrvatsku zbog Blanke, znači doći će nam u posjetu zbog Blanke, da oni osobno kažu Blanka, hvala za sve što si napravila za europsku i za svjetsku atletiku. Bravo, i sada ova prokleta... A šta prokleta, bi ja onda to treba reći? Sada nema ove prokleta korone, onda je 20 ljudi. Šta bi ja sad bi bilo to treba reći kad to kažu ljudi koji... Znači, može nam biti na ponos da je takva među nama. Jasno. Ivane, 9. vrlo brzo u ovim našim hrvatskim okvirima ćemo moći vidjeti i medijski popratiti jednu sjajnu priču u 5. mjesecu. Je li to dani Svetog Dujma ili kako to već ide? Što nas čeka u Splitu? Evo, poklopit će se jedan veliki događaj u Splitu, veliki atletski događaj, taman za Svetog Duju, 8. i 9. svibnja. Bit ćemo domaćini Europskog bacačkog kupa. Što to znači? To znači da ćemo u Splitu, u Hrvatskoj, imati najveće atletsko natjecanje
po nekom vrednovanju samih atletičara koji će nastupiti od 2010. Kupa kontinenta. Natjecanje koje praktično sve evropske zemlje ili 50-ak zemalja sa preko 400 sudionika, najboljih evropskih bacača i bacačica, gdje će doći puno olimpijskih, svjetskih, evropskih medalja, prvaka. Evo, jedan termin, top termin, dva mjeseca prije olimpijskih igara i sva ta svita doći će u Hrvatsku da ćemo moći ono vidjeti ono uživo što se kaže. Nama to posebno čini ugodu jer smo upravo hrvatska atletika i je najjača u bacačkim disciplinama i bit će to i gdje mi imamo svoje favorite i bit će to prilika da se okušamo sa Evropljanima gdje će pretpostavljam u glavnoj ulozi biti i Sandra i Sara Kolak i Filip Mihaljević i nova generacija ovih mladih bacača, pritom mislim na Ana Mariju Tolje, ona je prije dva tjedna je opet je bacila dobar rezultat, praktički 13 cm do olimpijske norme i još nekoliko mladi, tako da dva dana, mislim lipa dana da će biti vrhunske atletike, tako da radimo nešto za dobrobit lijepe naše. Kako je skromno, a? Kako skromno. Ali uvijek tako kaže, jedan nam dođe i kaže, pa normalno da moram biti u emisiji kad imamo rezultate, pa sam ja tome kriv. Barbara, dodat, oduzet nešto? Ne, mene samo zanima, eto, žao mi je, ali moram to pitati. Je li Blanki se sprema neki doček, odnosno opraštaj veličanstveni onako kakav zasluže u Splitu? Blanka zaslužuje i to nije sporno da sad da ne govorimo. Način i kada i kako, iskreno... Čove, epidemiološka mjera. Ali se mora pogoditi. I to je. Mora se pogoditi. Nešto, znate, Blanka je samozatajna, ovo, ali nije to na Blanki da ona je svoje napravila. Na nama je da osmislimo, da se dogovorimo. Mislim da sada to radimo pojedinačno, ajde klub nešto, savez drugo, olimpijsko. Mislim da se mi svi, slobodno ću reći, na našu inicijativu da se to dogodi i da to napravimo na jedan način kako to zaslužuje, ne ono, ajmo kod ali mene, ne, ajmo kod vas, ali ajmo. Ne ofrnje. Mora biti jasno, nešto, ili će biti ili neće biti, sad šta, kako i kažem. Na vrijeme ćemo znati. Hvala Bogu. Evo, i za kraj, Ivane, član vijeća, šta ima novo u olimpijskom odboru? Uskoro ćemo birati novog tajnika, je li tako? Ili? Pa tako ide po proceduri, ono svake četiri dobro, godine ja, to je jedno svake onako četiri godine se nama to mijenja. Ali, čujte, olimpijska je godina i čudno je vrijeme za sport, iako je vrijeme takvo kako je, ali sport cijelo vrijeme funkcionira. Sport cijelo vrijeme živi, mada teško. Ali tako je u cijelom svijetu i ipak je fokus taj olimpijske igre, ali može se, evo, ja kažem, evo, bili smo u Poljskoj, zahvaljujući hrabrosti i Poljaka koji su to sve skupa organizirali i hrabrosti predsjednika Europske atletike Dobromira Karamanirova, Vidjeli ste prošli tjedan jednu vrhunsku atletiku. A da, znači, može se, samo žilave treba sport biti hrabar. Žilave sport. Najlakše je reći, ne može se, ali svako jutro treba živjeti, svako jutro treba reći, hvala ti Bože, evo nas. Svako nešto treba činiti. Tako da mislim da ćemo mi izgurati to, da je lako, hoćemo nije. Hoćemo izgurati olimpijske igre? Izgurat ćemo mi olimpijske igre. Izgurat će se. Ma mislim pitanje, zato što Japanci će često govore da oni ne bi htjeli strance. A mislim da je to prevelike olimpijske igre, da je to nešto preveliko i da će se one će se na jedan drugi način organizirati i provoditi, ali mislim da će biti. Ako se igra nogomet, ako se igra Liga petice, ako se održava, evo. Nismo imali publiku ni u Poljskoj, ali malo ono video, malo zvučno, malo ono, pa se na televiziji se to i ne primijeti, ono što će većina svijeta gledati olimpijadu na preko malih ekrana. Tako je, vjerojatno će najteže biti Japanci. Ja isto to mislim. Ivan Veštić, predsjednik Hrvatskog atletskog saveza, bio je naš gost, uvijek zanimljiv gost, jer dođe sa dobrim rezultatima, dobrim vijestima, a ovo što smo i nabrajali, ne samo što je odrađeno na Europskom dvoranskom prvenstvu, nego i ovaj
imena koja nam daju zalog da mlade snage će naslijediti neke nove Blanke ili neke nove Sandre jednog dana. Hvala lijepa na dolasku i puno sportske sreće u organizaciji ovoga lijepog događaja u Splitu koji će biti početkom mjeseca svibnja. Što god treba, kad god je dobra informacija, zovite Sport Nedjeljom. Hvala. Na nju, ako ne zovete na Njušiće. Kako sam rekao? Kod dva Biglića. Ma ne, evo, samo kliknemo brata Antu, vidimo da je to... Brate! Da je, to, brate. Da je u funkciji, da je u formi, tako da je ovaj... A u formi je! Grijeh je ovako, pogotovo kad ste na obilaznici ne svratiti, ne baciti. Rekli bi pročekovati ljudima. Ne poslušat vi pametne, on uvijek ima neku, tako da... I više od vi. Ivane, hvala lijepa na dolazku. Hvala na poziv. Evo ga, to je bilo to, idemo mi dalje, još imamo mi nekih zanimljivih materijala do kraja emisije. KTC nagrađuje vašu vjernost. Svaki tjedan posebna ponuda samo za članove Kluba vjernosti. Iskoristite sakupljene bodove na najbolji način i ostvarite najveće uštede. KTC. KTC. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Život može biti puno zabavniji kada te dodirne sreća. Igraju Crobetu jer nudi više. Ti mi nosiš sreću. Lutrija, dodir sreće. Otkrite savršenu vožnju uz najljepši auto na svijetu. Mazda 3 sada od 159.900 kuna i financiranje na 3 rate uz 0% kamate. Drive together. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Naše kontinuirano ulaganje u obnovljive izvore energije nije samo trend. To je 125 godina baštine koja predstavlja najbolje što nam Hrvatska pruža. Ulaganjima u energiju sunca, vjetra i vode. Više od 50% energije koju proizvodimo dolazi iz obnovljivih izvora. HEP transformira budućnost u sadašnjost kako bismo sačuvali sigurnost naših domova i povjerenje budućih generacija. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Odbojkašice mladosti osvajačice su ovogodišnje završne utakmice Kupa Hrvatske. U finalu su bile bolje od Riječanki. A trebalo je proći desetljeće da odbojkaši zdrave ponovno osvoje trofej namijenjen pobjedniku Kupa Hrvatske. Kup je naš, slavodobitno su uzviknuli Mursaši, nakon što su u finalu nadjačali Ribola Kaštelu. Povijest se ponovila jer Kaštelani su i 2011. bili posljednja prepreka. Rekao bi bolji poznavatelj odbojke, ništa čudno, jer Mursa je ovo finale dočekala sa impresivnim ovosezonskim učinkom od 19 pobjeda, bez poraza. Mi smo uspjeli, furiozno smo ušli u taj prvi set, taktički smo stali fantastično, međutim u drugom setu su se oni vratili u život, odlučila jedna, dvije lopte i možda se tu čak i prelomilo. Žao mi je mladih momaka jer smo se stvarno dobro izgledali i mislim da ne bi bilo nezasluženo da smo pobijedili. Vidjeli ste i taj četvrti set kad su svi već upisali kup, mi smo se vratili. Međutim, kod 22-21 za nas nismo dobro realizirali par napada i zasluženo je Osijek osvojio zlato. Ostaje prvenstvo po vama, ko je tu favorit, bit će borbe? Pa mislim da je mladost favorit prvenstva, međutim Osijek ima jednu dobru priču, spoj iskustva domaćih igrača, vratio se u nekakav vrh. Tako da će biti sve otvoreno, međutim nećemo se ni mi predati, mi ćemo na ovom zapravo valu pokušati igrati još bolje. Pa ja mislim da je Kaštela došla i pokazala zašto su ušli zapravo u finale. Odigrali su vrhunski set, mi se nismo snašli u početku, bili smo malo onako pod dojmom.
ovog finala, ove scene, ovog lijepog događaja. Jednostavno nismo u početku bili pravi, kasnije smo se razigrali. Ja mislim da su dečki zasluženo uz mene i uz, znači, našeg najboljeg igrača Stojana stvarno odradili vrhunski posao kasnije. Tema, naravno, Dinamo. U studiju nam je iznimna čast pozdraviti trenera Dinama, Zorana Mamića. Zorane, hvala ti lijepa na vremenu i dobrodošao u emisiju. Hvala na pozivu. Puno je bilo, ja bih rekao, neću reći ljutnje, ali onako bio si pomalo tužan, pomalo sam rezigniran nekim stvarima. Dobri nastupi, ali bodova ne. Priča oko Dinama i ta medijska i javna nije onakva kakva bi mi željeli sigurno, iako je ona sad dobra. Uh-huh. Ali ja mislim da je više nego zasluženo dobra. Ali možemo tisuće argumenata naći što se dešava sa sportom općenito, sa drugim klubovima, sa drugim velikanima koji su bili harali i žarili i palili sa Evropom, sa svijetom. Niko ne pita di je Cibona, niko ne pita di je Mladost, di su odbojkaši, di su vaterpolisti, di su velikani Jugoplastika, odnosno Split, jel, pa sve to. Znači, ali je Dinamo stalno. Dinamo kad izgubi jednu utakmicu, onda je to katastrofa, onda to ništa ne valja i svi samo gledaju šta se dešava u Dinamu, što je s jedne strane dobro, znači da vrijedimo i trebamo biti sretni. Međutim, nije, čovjek se razočara i čovjek ima potrebu da ga nekad neko i pohvali i da kaže dobru riječ kad je, a ne da se stalno oko Dinama jako, jako oštro, jako rušilački su nastrojeni mediji i čekaju svaku grešku, svaku krivu riječ da bi mogli to potencirati i napasti, što je apsolutno po meni neprihvatljivo, odnosno nije zasluženo i nije normalno. Mislim da trebamo promicati, u ovom slučaju pričamo danas tu o Dinamu i o dobroj sezoni, dobre rezultate, igrače, sve što je klub napravio. Jer u Hrvatskoj čast svima drugima, nema klubova kao što je Dinamo, nema sustava kao što je Dinamo, što, znači, nije samo što se tiče sportskog sektora, nego organizacije cijelog kluba i upravljanje i funkcioniranje cijelog kluba. Što te trenutno ili u nekom periodu sada dok si u ovoj sezoni s Dinamom tišti, na što si posebno ponosan? Pa ponosan sam na rezultat, naravno. Ponosan sam na igrače, kako su reagirali. Ono što je bila moja najveća zabrinutost kad sam preuzeo ekipu je bila kako će me igrači doživiti, kako će me gledati. I iskreno, u početku je bilo, ja nisam osjećao kao trener, nisam osjećao da smo onako pravo kliknuli od početka, ali objektivni su razlozi. Znači, ja sam došao u početku korone, znači u početku krize. Kao sportski direktor ja sam bio taj koji je pregovarao s njima o smanjenju plaća. Medijski sam ja bio isturen na dio koji je otjerao bivšeg trenera. I sve to igrači nisu znali da li sam ja trener, da li sam sportski direktor. Kako će se više su me gledali kao sportskog direktora, nekoga koji mi je nešto uzeo, neko koji s njima pregovarao. I oni isto nisu znali, izuzev nekih koji su me poznali iz prvog mandata, ali ih je malo bilo, Ademi Stojanović, nešto kratko Livaković. Svi ostali su nakon mene došli u Dinamo i došli ovoga novi ljudi. Jel? I sad, to mi je bila moj najveći strah kako ću ih ja što prije, a znao sam da ću ih dobiti, ali trebalo je i vremena za to i na sreću sve nam se posložilo. Stvarno, što se tiče odnosa ekipe i mene, mislim da mogu oni bolje možda pričati o tome nego ja, ali ja osjećam veliko povjerenje njihovo i da imaju vjeru u ono što radimo stožer i ja i da vide to na rezultatima i da su i oni jako zadovoljni. Bi li nešto promijenio? Što bi još promijenio da bude još bolji Dinamo, evo, od kad si ga preuzeo? Pa Dene, ja sam puno puta rekao ovoga kad sam, iako ne istupam često, ovoga, jedan pravi sljedeći iskorak Dinamo će napraviti, daj Bože, ali tek kad bude stadion. Bez pravog nogometnog stadiona teško će biti nogometne one atmosfere, blizine tribina. Mi ćemo biti na ovom nivou plus minus, tu ćemo se mi kretati i što je fantastično u ovim teškim uvjetima. Svi znamo koliko se ne ulaže u hrvatski sport, jer je svi sportovi nam padaju i rukomet i košarka, ekipni recimo. Nema ulaganja. Ulaganja u sport su smiješna na nivou države. Sve drugo je prioritetno, a sport je, ja mislim, jedan od najvažnijih
dijelova društva ili jedne države. Imamo primjer naših susjeda Mađarske koji su proglasili 5 sportova od državne važnosti, ali nisu ih oni samo proglasili. Oni su, osim što su ih proglasili, oni enormna ulaganja u taj sport i to se vidi. Jer, ne znam, od 13 velikih natjecanja od samostalnosti Hrvatske, mi smo bili na 11. Samo je 6 reprezentacija ispred nas na toj ljestvici, od toga je 3 ili 4 su bili na svih 13. Znači, to je nešto fantastično, a brojke koje se ulažu u hrvatski sport su smiješne. Infrastruktura nogometna, ovdje pričamo o nogometnu, je minorna, mala, i to je ono što će nama trebati da bi napravili možda sljedeći veći iskorak. On koji je privatni klub daje besplatno djeci da se rekreiraju, igraju nogomet i stvaraju nove vrijednosti, a da recimo bilo koji klub u mojoj Dalmaciji ili u Slavoniji, niže razni amaterski, koji uredno uzima dotacije i od grada, od lokalne zajednice, ali i od članarina. Pa dobro, mi smo zamijenili nekakve stvari. Pa dobro, je, a iako je Hrvatska premala i Hrvatska ne može bez lokalnih vlasti, on ima novaca. Ali to je zato što nema plana. Ali plan mora napraviti neko na nivou države. Mislim, bila je, spomenuli ste Damira Miškovića, on je ona opatijska inicijativa, jel? I ja znam puno detalja koje su oni tamo prezentirali i u tim elaboratima napravili. To je jako, jako dobro bilo. Jako. I bili su razgovori i u vrhu vlade i na lokalnoj razini i svugdje. I? Nismo se pomaknuli. Ali kaže, neću otkrivati nekakve informacije, ali mislim da još tu negdje malo ovako tinja, negdje vatrica i tako dalje. Ali da ne zaboravimo, Zorane, naše gledatelje, navijače Dinama, jako puno komentara. Ajde ovako, Mario Maruna kaže, misli li Dinamo otkupiti Mišićev ugovor Sportinga? Pa dobro, Josip, prije svega radi se o fantastičnom nogometašu koji je igrao sjajno u Rijeci, koji je sjajno igrao u PAOK-u, proglašen tamo za, čini mi se, igrača desetljeća, koji je nažalost imao jednu povredu ili bolest koja ga je odvukla od terena posljednjih 6 mjeseci. Mi smo uvjereni da, hvala Bogu, on je sada dobro, on je u punom treningu, da će nam pomoći. I ukoliko ne bude problema zdravstvenih, mi ćemo gotovo sigurno ići otkup ugovora. Antonio Cestarić kaže, kakav je odnos Dinama s Rijekom? Jesu li glasine o Nevistićevom transferu istinite? Te znači li to da Livaković ide na kraju sezone? Pa odnos sa Rijekom... Bolje pitanje nego ja. Da, odnos sa Rijekom je onakav kakav treba biti. Kvalitetan, sportski, sa puno respekta i sa jedne i sa druge strane. I to je pokazale su zadnje godine dolaskom gospodina Miškovića da je to sa puno respekta. Što se tiče konkretno Nevistića, to je golman sigurno koji je jedan od najboljih u Hrvatskoj, koji je interesantan i nama. Međutim, to ne znači da će Livaković ići. Livaković je pod ugovorom sa Dinamom, sretan i zadovoljan. Naravno da svi ti igrači poput Livakovića, koji su već dosegli jednu razinu, proveli određeni rok godina u HNL-u, imaju želju otići i probati se u jačim ligama pred većim pozornicama, i to je legitimno, ali za sada nema nikakvih planova o njegovoj prodaji. Tomuna Letelić kaže i pita, hoće li Dinamo uspjeti zadržati nivo kako ima i razinu kvalitete da konstantno prolazi iz skupine Evropske lige ili, daj Bože, Lige prvaka? Pa to je naš cilj, to je naša želja. Naravno da se treba puno stvari poklopiti. Mi ćemo sigurno biti redovito sudionici prolaska grupe, da li Eurolige ili Lige Europe. Međutim, treba biti sportaš, treba reći da i drugi rade, drugi treniraju, da se može desiti loš dan, loša utakmica ili bolji protivnik, i nema garancija, niko ne može garantirati, to će biti sada tako. Ali sigurno da ćemo, ono što bi se reklo, 10 puta, 8 puta ovoga, to napraviti. Da. Krešimir Huzek, jako veliki komentar, vrlo pozitivan. Kaže, prvo velike pohvale Zoranu koji je dokazao još jednom da je pravi nogometni stručnjak. I sada objašnjava, elaborira uspjehe Zorana Mamića. Pitanje je, Izet Hajrović hoće li biti prijavljen za Europsku ligu i ima li Dinamo po planu dovesti novog igrača? I sad se uglavnom referirao na Hajrovića i Kastrati, ali što je, ako ostane na ovih 5 pitanja u jednome, da bude, što je sa Hajrovićem? Pa mi imamo određen broj igrača koje smijemo prijaviti na A listu i B listu. Na B listu možemo ove mlade igrače koji su u drugoj momčadi i mlađe koji su kroz našu školu, njih možemo neograničeno prijaviti. Što se tiče A liste, tu imamo određeni broj igrača. Trenutno je naš kadar malo veći od tog broja igrača, tako da
Nažalost, nećemo ih moći sve prijaviti, ali Izet je sigurno jedan od igrača koji bi trebao završiti i koji će završiti na toj listi na proljeće. Antun Smolčić, što je sa Jankovićem i Jularđijom? Pa Niko Janković, evo jučer sam mu ja dao jednu malu priliku, ne bih to nazvao priliku, nego nagradu za sve ono što je posljednjih dvije godine radio u juniorima i drugoj momčadi. Radi se o fantastičnim dečkima, o igračima koji će sigurno biti igrači prve momčadi Dinama. I Jularđija, i on, i Krizmanić, i Tomek, i Duvnjak, i Vukotić. Ima tamo jako puno igrača, ali svjesni smo da ne možemo sve te mlade odjednom ih staviti. Mm-hmm. Neko će dobiti prije, neko poslije, kako se namjesti situacija, neka povreda, potreba. Puno je faktora o kojoj ovisi kad će, ko će u kojem trenutku doći do prvotimca. Jasno. Imamo još koje pitanje, jako ih je puno. Ovo je vrlo interesantno. Igor Papić, u prvom redu čestitke na Europskom proljeću njemu i cijeloj ekipi, njemu Zoranu Mamiću, a i pitanje. Kakav je osjećaj donijeti milijune svom klubu i stvarati vrhunske rezultate dok je domet uspjeha ekipe koji ga kritizira, paljenje guma i šaranje po plahtama? A pa zadnji put smo nešto o tome govorili. Dobro, čovjek je pitao. Pa ne, dobro. Mi možemo samo biti ponosni na to što radimo i s obzirom na kakvim uvjetima i u kakvom okruženju radimo sve što smo napravili, možemo biti izuzetno ponosni. Neću se opterećivati što ovi drugi rade. Komentirao sam u prošloj emisiji kad sam bio od vas što mislim o tome. I zazvonilo je. Dobro. To je njihova vizija, njihova stvar. Oni imaju pravo na svoj stav. Međutim, ja se apsolutno ne slažem i ne podržavam ga i ne obazirem se na to. Boris Blažun, Luka Menalo i Fran Karačić imaju li budućnost u Dinamu? Pa oba dvojica, oba su naši igrači koji su na posudbama. Mm-hmm. Luka Menalo igra fantastično u posljednje vrijeme i znali smo da se radi o vrlo kvalitetnom igraču. Kod njega je bio problem, nije bio problem, nego je željelo se da ipak dobije kontinuitet utakmica i njegova želja i potreba Rijeke koja je tražila njega imenom i prezimenom. Tako da smo se odlučili da ga posudimo. A što se tiče Frana Karačića, on je sigurno igrač koji bi imao mjesta isto tako u Dinamu. Nažalost, ekipa malo posljednjih, s obzirom da su izgubili veliki broj glavnih igrača i kvalitetnih igrača, nisu na nivou kako su bili prošle, pa onda to sve u globalu izgleda malo slabije ove godine, ali sam siguran da će u drugom dijelu sezone Lokomotiva isto tako se dobro ekipirati i grupirati i da će biti puno bolje nego što je bio ovaj prvi dio sezone. I za kraj, šlag na tortu, ja znam da to moram napraviti jer ovo je sigurno jedna od legendi navijača Dinama, Zoran Markić. Kaže popularni Zujo, pitaj Zokija, zakaj se ne pokupiš i odeš uživati u Emirate? Tamo buju sigurno cijenili tvoje znanje i rad. Dobro. To si, nešto smo o tome bili čuli, pričali, dakle... Pa je bilo konkretno ovoga, čak i toliko daleko otišlo da je Emiratski savez već objavio da ja dolazim tamo na mjesto izbornika. Ta njihova želja to nije od jučer, to već traje od mog boravka tamo u Alainu kad sam bio. Međutim, sada u ovoj situaciji ja sam odlučio da nema potrebe za to, da će doći možda i ta funkcija ili neka druga funkcija u budućnosti, da smo sad na dobrom putu da u Dinamu nešto izgradimo i bilo bi i neozbiljno i neodgovorno sa moje strane da sam sad u ovom trenutku ostavio ekipu ili klub. Jasno. Ajmo sad ovako za kraj, nekakvih 7-8 minuta imamo, pa bi volio malo onako budemo brži, a da proširimo temu. Kako vidi Zoran Mamić sa rakursa? Znam da ne vodiš komentirati druge klube, ali ajmo malo ovako. U zadnje vrijeme je dosta puno ljubavi na relaciji Hajduk i Hrvatski nogometni savez. Kako to sad na jedan put ti doživljavaš taj jedan salto mortale, nazovimo ga? Pa ja mislim da bi ovo trebalo biti normalno, da bude odnos ne možda ljubavni, ali odnos pun respekta. Da. HNS je naša krovna kuća, krovna organizacija, naši gazde. Hajduk je dio tog sustava i apsolutno jedni i drugi trebaju imati respekt prema drugima. Ovo što predsjednik Jako Bušić je došao mi se sviđa, odnosno način na koji on komunicira, iako ja ovako kad gledam kada on kaže ko neće smanjiti ugovor, neće igrati ili ne znam šta sve ne. To je dobro on napravio, u uvjetima u kojima je Hajduk, on je to dobro napravio. Međutim, imamo onaj ali,
kakvi bi komentari bio da je izašao Zoran Mamić, Vlatka Peras, Krešo Antolić, neko iz uprave kluba i rekao je isto to što je on rekao da je rekao za igrače Dinamo. I to govorimo i o konkretno mi Caktašu, najproduktivnijem igraču konkretno. To bi bila revolucija, to bi bilo... Ispadala ga kad je on to rekao, e to je normalno, e to je taj odnos prema Dinamu medijski, svaka Dinamova riječ puta sto se aplicira. U pozitivnom ili negativnom smislu. Ali mi se sviđa njegov nastup. Za nas bi bilo dobro da Hajduk bude konkurentniji, da bude jači. Kad sam već to spomenuo, pohvaljujem ligu našu jako. Mm-hmm. Naša liga igra se jako dobar nogomet. Vidjeli smo jako, jako dobrih utakmica od Osijeka, od Rijeke, od Gorice, Dinama, Lokomotive, Slaven mm-hmm. Belupa, pa Šibenika. Znači, stvarno puno, puno dobrih utakmica, puno kvalitete, puno dobrih igrača. Šteta da nema publike, jer stvarno nam liga može biti na ponos. Naravno da može i mora biti polja, infrastruktura, ulaganja i sve ostalo. Kako doživljavaš činjenicu da recimo je predsjednik Saveza Davor Šuke uzeo recimo Božidara Šikića za savjetnika svoga? Pa dobro, odgovor bi trebao dati. On, zašto je on to odlučio? Ja mogu reći samo da Božidar Šikić, ja ga znam kao dijete od svoje 12. 13. godine. Radio je kao instruktor Zagrebačkog nogometnog saveza kad smo se okupljali kampove ZNS-a, HNS-a u onoj bivšoj državi kad smo imali te nekakve turnire i on je znači 40-ta godina u vrlo aktivan u nogometu. Napravio je respektabilan klub i apsolutno ima kompetencije i znanje da pomogne. A dobro, mislim da sam na to zato što dolazi ipak iz Lokomotive. Lokomotiva nije podržala onim izborima čovjeka iz ZNS-a. Dobro, ali to je opet pitanje to za Davora, zašto i kako, ali apsolutno Šika ima ovoga kompetencije da bude to. Nije sporno. To nije sporno. Hoće li po tebi, ajde sad ovako nekako gledamo korak naprijed, vidimo kako nam nogometna reprezentacija dobro djeluje, vidimo kako savez za sada sve to funkcionira, nadamo se da ono što vidimo prema vani, da je to stvarna slika svega toga. Davor Šuker, da završimo priču, najavio je ponovo svoju kandidaturu, je li misliš da će imati neko protiv kandidata po tebi? Pa ukoliko Davor se odluči da ponovo, ako je to istina što ste rekli, da će se ponovo kandidirati, ja ne vidim ko bi mogao tu mu poremetiti račune. Davor Šuker je legenda hrvatskog nogometa, je persona koja je u svijetu enormno, enormno priznata. Nažalost, u Hrvatskoj često puta omalovažavana ili neprihvaćena zbog ovoga ili zbog onoga. Međutim, radi se o čovjeku koji apsolutno zaslužuje biti tu gdje je i koji predstavlja u svijetu na jedan dobar način hrvatski nogomet. Reprezentacija, da, dobro, ok. Reprezentacija je dobila skupinu kvalifikacija, dojam, jedna rečenica, dvije. Pa mislim da smo dobili dobru skupinu, apsolutno skupinu koju bi hrvatska reprezentacija trebala i morala proći i plasirati se na natjecanje. Još jedno veliko natjecanje, imamo kvalitetu, imamo sjajnih igrača, koji dolaze, koji su još tamo senatori, koji igraju fantastično. Možemo staviti jednu suprotnost, predstaviti Luku kao najstarijega koji igra fantastično i našeg Joška Gvardiola, najmlađega ovoga simbioza takvih igrača, mislim da može biti sjajan rezultat. Dok god Dinamo bude ozbiljan, teško možemo svi mi, ostatak HNL-a, parirati Dinamu. Dobro je da se javljaju ostali klubovi. Nadamo se da će se Dinamo malo uspavat, pa da će onda cijela priča biti malo onako interesantnija, što bi tad to bilo dobro za Dinamo. E sad, naravno, navijači Dinama kažu, pusti to, nemoj da se niko budi. Pa ja ispričat ću vam jednu anegdotu. Ja imam jedan dobar, krasan odnos sa Matijažom Kekom. I prije mog ovog dolaska, kad smo razgovarali s njim, kad je on trebao preuzeti Dinamo, između ostalog smo pričali svašta nešto. I on je rekao jako da ga je ljutilo moje izjave tada iz mog prvog mandata, kad bi igrali sa Rijekom ili bilo kojim drugim klubom. Ja bih rekao, respektiram taj drugi klub, ali bit će onako kako Dinamo odluči. Aha, i to je u skladu s ovom. I ja i dalje mislim da u HNL-u se pita Dinama. Uz respekt i Osijeka, i Rijeke, i Hajduka, i Gorice, i svih. Ako Dinamo bude ozbiljan, koncentriran,
drugi nemaju šanse što se tiče prvenstva i toga. Hoće se Zdravko složiti s tim? Pa dobro, znamo njegove ove... On bi se složio i da kaže drugačije. Za kraj, kad dogledamo malo kadrove, sjenula mi je ideja, to je emisija trenutka. Sjajan Guardiol, se kažu, mali, jaki, dobar, vrhunski Guardiol. No, pomozi mi zadnji vezni. Jakić, radili smo intervju. Preko noći postao... Kako je on odigrao jučer prvo poluvrijeme, to je nezapamćeno. Ja ne pamtim na toj poziciji igrača koji odigra utakmicu kao on jučer. E, i sad gledaj, dobili ste vi u struci Majera kojeg ste uspjeli malo potjerati bliže golu. Daj pucaj, daj, nemoj gledati. Dakle, razvili su se igrači pod tvojim vođenjem ekipe, ali daj mi reci samo zašto Bruno Petković, evo, to mene zanima, zašto Bruno Petković prima loptu na centru? Što ne ide čovjek centrofor zabijat gol? Da, dobro, to je sigurno dobro pitanje. Pa on je taj tip igrača, on igra tako čitav život svoj nogomet. Njemu je draža asistencija, vidjeli smo kad je probao dati asistenciju Gavranoviću. To je njegov kod, on tako igra od kad zna za sebe. I to je teško sad mijenjati u kratkom roku. Naravno, za njega centarfora, za statistiku, za važnost te pozicije bi bilo dobro da zabije puno više golova. Ali neka on igra kao što je igrao jučer, a može još i mora puno bolje, mi smo zadovoljni. I samo još vrlo kratko, je li ima ikakvih naznaka nešto oko stadiona, radili se išta ili je to status quo? Priča se, gledao sam emisiju onu Otvoreno, jel, zadnju na nacionalnoj televiziji. Meni je bilo ono smiješna priča, oprostite svi koji ste sudjelovali, ali ništa konkretno nije rečeno, nikakav datum konkretan nije rečen. Smiješna mi je izjava u kojoj se kaže da je Dinamova skupština odlučiti rušiti stadion. Neko normalan ga treba pitati kako Dinamova skupština može odlučiti rušiti stadion. Nije naš stadion, pa ne možemo mi odlučiti. Zna se čiji je stadion, ko to odlučuje. Mi se možemo složiti i reći prihvaćamo ideju da se ruši. Ali da mi odlučimo da se ruši stadion, da je neko postavio suvislo pitanje kad je natječaj, koliko će trajati, koliko je pravomoćnost toga, ko će to financirati, koji je odnos Dinama, nebitno HNS-a, grada, koji omjeri, košta, ništa nema konkretno. Tako da ja mislim da smo kilometrima daleko od toga. Šteta. Zorane, hvala ti lijepa na dolasku. Puno zdravlja prije svega Dinamu, tebi, cijelo Dinamo obitelji i vidimo se jednom drugom priliku. Kratki predah. Na dva mjeseca od lokalnih izbora posve je logično i legitimno postaviti pitanje kandidatima za gradonačelnika ili gradonačelnicu Zagreba čemu se mogu nadati sportaši i sportski djelatnici. Ili još preciznije, hoće li se, kada i gdje u Zagrebu graditi nogometni stadion. Iako su čak trojica kandidata bivši sportaši ili sportski djelatnici, Davor Filipović HDZ, Zvonimir Troskot Most i Joško Klisović SDP, do danas se nisu niti na sekundu dotaknuli sporta. Nažalost, stadiona se dotakao čelnik Domovinskog pokreta Miroslav Škoro, koji je na sebi svojstven nezgrapan, populistički način odlučio iskoristiti smrt Zlatka Cice Kranjčara za skupljanje jeftinih političkih poena. Srećom, svega manje ljudi shvaća ozbiljno. Bivšem košarkašu Filipoviću, kako stvari svoje, možda je pametnije da odšuti, jer sve što kaže izaziva salve smijeha i svakakvih komentara. Bivši nogometaš Troskot bavi se više analiziranjem plagiranja Mostova programa od prije nekoliko godina od strane kandidatkinje Vesne Škare Ožbolt nego bilo čime drugim. Gospođa Škare Ožbolt, koja za sebe voli reći da je nezavisna, sport ne gleda niti za televiziju. Bivši vaterpolist i vaterpolski sudac Joško Klisović uspio izgovoriti da nikada nije uspio sresti Milana Bandića, a poznavajući krug djelovanja i način funkcioniranja najdugovječnijeg zagrebačkog gradonačelnika, to je jednostavno nemoguće, pa čak i ako sami sebe nazivate mirnim čovjekom Zagreba. O Škori ne treba trošiti više riječi jer se on sportom koristi za osobnu promidžbu. Posebna je priča čovjek kojemu je anketa nakon Bandićeve smrti davala golemu prednost. Tomislav Tomašević iz platforme Možemo definitivno živi u nekim prošlim vremenima gdje je prolazilo lupanje šakom po stolu, gdje su se vodile revolucije i izvikivale parole poput aktualne njihove Zagreb je naš. Zagreb nije i ne može biti njihov ili barem ne isključivo. Iako je zeleni aktivist pa propagira zdrav život, Tomašević još uvijek niti rečenicu nije posvetio sportu ili stadionu. I što onda nakon svega ostaje? Što očekivati i čemu se nadati?
Pa ostaje vjerovati da će Jelena Pavičić-Vukičević, dosadašnja Bandićeva zamjenica, prihvatiti i ući u utrku sa ostalima, a onda treba očekivati da će se brinuti o sportu barem upola u odnosu na Bandića i treba vjerovati da su glasači spremni za ženu na čelu Metropole. Nikome ne trebaju prazna obećanja, ali je svima jasno da je reprezentacija već morala otići sa Maksimira i da Dinamo naredne sezone gotovo sigurno europske utakmice neće igrati u svome gradu. Ako se zna da je proračun zajednice sportova grada Zagreba veći od proračuna Hrvatskog olimpijskog odbora, valjda je svima jasno koliko bi Zagrebu trebao biti važan sport. Još samo da to shvate uvaženi kandidati. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti i preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki mali pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Ivan Horvat s nama, naš dvostruki olimpijac. Ivan, evo nova godina koja je krenula, je to odlično za tebe. Skočio si, možemo reći, tu normu nakon dvije godine u Beogradu na tom mitingu i vidi se doista da si sad ušao u tu pravu formu. Je li nekako žao sad što, ajmo reći, kraj sezone za tebe? Pa mislim, norma za natjecanje koje je otkazano. Prvenstvo Europe u Parizu, nažalost, otkazano je. Još imam neku nadu da je zapravo odgođeno, ali kako izgleda, mislim da se uopće neće održati. Tako da, mimo toga, jako dobra sezona. Da, odličan taj rezultat na mitingu u Beogradu, ali evo i osvojio si naslov prvaka Hrvatske, također nastavio taj niz što je bilo očekivano. I sad, s obzirom na to europsko, koje više ne možeš jel nastupiti, što je glavni cilj? Znači, olimpijske igre tu, koja su sve natjecanja na kojima moraš steći normu i evo, koji su planovi? Nažalost, nema ih puno, sve je više manje otkazano. Ostaje naravno olimpijske igre, to je plan broj 1. Norma 5.80, to je prvi cilj, drugi cilj je ući na bodove, ako se norma ne skoči. I osim toga, ostalo je prvenstvo Balkana, Kup Europe, druga liga. I to je to od natjecanja za reprezentaciju. Imat ćemo tu još neke mitinge i prvenstvo Hrvatske, naravno. Pa evo, mislim da će biti dovoljan broj natjecanja sa dovoljno velikim brojem bodova da ću iskupiti bodove za olimpijske igre. Kao evo, možda što bi onako, neće reći zadovoljilo tebe za karijere, imaš još dosta da radiš i natječeš se, ali onako medalja, možda na takvom natjecanju, medalja na europskom, svjetskom ili nešto slično, ono što bi bilo vrh vrhova, jel? Pa ne volim preskakati stepenice, olimpijske igre su ipak svjetsko natjecanje, najveće svih vremena, tu je ipak Duplantis i što se mene tiče, zlatna medalja je rezervirana za njega. A sada gledam više na prvenstvo Europe. Možda ako bude iduće godine, nadam se da će biti. Tu gledam prvo u finale, pa onda u finalu da mogu ostvariti najbolji rezultat do sada u karijeri, a do sada je da sam bio sedmi, pa barem da budem u top 5, pa onda ako sam u top 5, možda neka borba za medalju. Svakako je tu glad, svakako grizem i nadam se velikim stvarima. Yeah. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan.
Yeah. Oko 160 aktivnih članova u svim programima moći će početi trenirati od ovog tjedna, a njih 30 do 40 onih jačih u natjecateljskom dijelu dobili su privremeni krov nad glavom, jer je u Petrinji konačno otvorena multifunkcionalna sportska dvorana. Rezultat je to zajedničkih napora Hrvatskog olimpijskog odbora i zajednice sportskih udruga i Saveza Sisačko-moslavačke županije, koji su projektom pod nazivom Prijatelji na djelu osigurali barem malu pomoć sportu. Ovaj šator daće malu sigurnost sportašima i sportašicama, gimnastičarima prije svega, kojima je razoran potres magnitude 6,3 prema Richteru krajem prošle godine uništio njihovo vježbalište. Naravno, ni drugi njihovi sugrađani nisu dobro prošli, a ovi kadrovi pokazuju da se ništa puno nije niti promijenilo. Ne vide se baš dizalice, tek pokoj bager, a ako su ovo montažne kuće za smještaj naših Petrinjaca, onda ajme majko. A sport? Sport će se, nadamo se, izboriti kao što se svih ovih godina. Željko, lijepo te vidjeti, oni naši studentski dani. Prošli smo dosta toga od rata, od razno raznih kriza, ali evo, u Petrinji se nalazimo, ponosnoj Petrinji, koja evo, odoljeva uz pomoć u krajnjoj liniji naših kako difovskih ili kifovskih prijatelja i olimpijskog odbora zaživjela jedna dvorana za prvu ruku. Nećemo izgubiti djecu. Da. Pa nećemo, evo ovaj sad šator će nam pomoći da praktički treniramo u normalnim uvjetima, čak i boljim nego smo imali. Jedno vrijeme dok se ta naša dvorana ne obnovi, jer su nam rekli da će se obnavljati, da nije baš za rušenje skroz, iako mislim da je to jako, jako bilo blizu toga. Da. Koliko je gimnastika dobila onako po leđima, ono što se kaže, koliko je sport petrinski dobio po leđima? Pa dobio je jako puno. Mi smo praktički, evo, naš klub, gimnaški klub Petrinja, stolni tenis i karate klub, ovdje prvi koji će ovoga nakon potresa sada nešto i raditi. Mislim, snalazili smo se na razne načine i drugi sportaši odlazili na treninge u Zagreb, u Sisak i tako dalje, ali evo, u Petrinji baš ćemo biti prvi koji će započeti neku novu poglavlje. Često, Željko, u emisiji Sport nedjeljom govorimo kako i ove pandemije, a i ovi potresi, elementarne nepogode, mogu nažalost utjecati i na jedno osipanje, jednu eroziju, kažemo tako, generacije sporta. Osjećaš li da, evo, bar u gimnastici, imaš li sve pod kontrolom? Ajde, bolje tako kazali. Pa mogu reći, evo, znači, govorimo samo o natjecateljskom pogonu, da je od sve djece u principu sigurno jedan dječak koji je bio perspektivan otišao za Njemačku, uselili su se roditelji za Njemačku. Neki su, da ne velim tako, u izbjeglištvu, jedan dječak je koji je perspektivan u Topolskom, ali će dolaziti iz Topolskog kao ovdje na trening sada. Jedna djevojčica koja je isto jako perspektivna je u Dubrovniku, ali se vraća u šestom mjesecu. Tako da u principu nismo baš previše izgubili što se tiče tog vrhunskog programa. E sad ne znam, kada dođu ovi malci, znači rekreacija, to ćemo tek vidjeti koliko ljudi otišlo i koliko je djece se rasipalo. Tako da ne znam u ovom momentu još ništa. Evo što smo bili najavljivali na neki način u emisiji Sport nedjeljom. Znaš što me veseli? Ova djeca. Da, cilj je postignut, cilj je bio da ta djeca upravo što prije krenu u svoje sportske aktivnosti. To smo postigli, evo, ova dva objekta koje su sa pratećim kontejnerom i ogradom ovdje su očito ostvarili svoj cilj i naš naum da se sport u Petrinji nastavi svojim nesmetanim tempom. Razgovarajući naravno sa samim akterima, govorimo o gimnastici, ali pokušavamo dobiti informaciju ono koliko ljudi nam će nam otići, koliko djece će prestati za sad. Govore, ok, dok ne vidimo oni malci. Siniša, dugo obilaziš ovaj teren, kakva je situacija u Petrinji sa djecom? Pa inače imamo problem, što smo rekli u emisiji sa odlaskom djece i sporta, ali nije sjajna. Ovakvim aktivnostima i uključivanjima dobrih ljudi koji su nam pomogli da sve ovo ostvarimo uz naše nacionalne saveze, sportske saveze i Međunarodni olimpijski odbor, zajedno sa nama i ovaj Savez sportova županije, nastoji što više te djece vratiti i da ovima koji su ostali da omoguće što bolje uvjete da ostanu, da im sport bude aktivnost koja je njihova svakodnevnica. Jesu zahvalni, sretni su ova djeca, šta kažu ovi koji vode?
Pa jesu, kažu čak da su objekat je veći nego što su imali. Pa je, nažalost da, ali eto, nadam se da će oni i svoj objekat čvrsti koji imaju što prije obnoviti i tu ćemo se uključiti, tu ćemo pomoći. Dakle, akcija nije stala s ovim, ovo je samo privremeno rješenje. Moramo nastaviti dalje da pomognemo ovim ljudima da što bolje uvjete stvore sportašima, posebice ovim mladima. Kako smo sretni kad sportaš pomaže sportašu, a? To je cilj akcije bio, dakle, da novac ide sportaši, da pomognu sportašima da se vide da nisu zaboravljeni, ostavljeni na cjedilu, nego da smo svi jedni uz druge. Kako smo sretni kad sportaši brinu o sportašima? Tako je, jako smo zahvalni prije svega Hrvatskom olimpijskom odboru, na čiju inicijativu je Međunarodni olimpijski odbor i Europski olimpijski odbor vrlo brzo osigurao sredstva koja su bila dovoljna da se osigura i u najkraćem roku ovaj šator koji je siguran za treninge i koji je opremljen sa spravama kako bi djeca mogla znači, što prije se vratiti u sport. U gimnastiku, jer je to bio jedan od većih klubova u ovom području, preko 160 djece koja su proživjela ove traumu od potresa i sigurno će im dobro doći da se vrate u svakodnevne sportske aktivnosti, da se lakše nose s time. I još bih se zahvalio nizozemskoj organizaciji Sports for Children koja je još jedanput surađivala sa Hrvatskom gimnastikom i osigurala nekoliko kamiona, strunjača i sprava za ovu dvoranu. Yeah. Igrano je 25. kolo prve Hrvatske nogometne lige, ispratili smo neke od utakmica. Rijeka i Slaven Belupo odigrali su 1-1 i podijelili bodove. Lokomotiva izgubila u Kranjčevićevo od Istre 1-0 i sada su zamijenili mjesta na začelju. Lokosi su zadnji sa 20 bodova, dok Istra ima 2 više. A u Gorici je gostovao Hajduk, te smo vidjeli još jednu utakmicu bez pobjednika, bilo je 1-1. U košarkaškoj ABA ligi imamo 2 poraza naših predstavnika. Zadar je na Višnjiku izgubio od FMP-a 76-63, a Cibona, iako je odigrala odličnu partiju sa Budućnosti, platili su još jednom neiskustvom, te izgubili po Tornjem 76-72. A u domaćem prvenstvu Split je bio bolje od vrijednosnica Osijek 88-84. Filip Zupčić ostvario još jedan odličan nastup u svjetskom skijaškom kupu i osvojio nove veleslalomske bodove 5. mjestom u Kranjskoj Gori. U domaćem vaterpolskom prvenstvu igran je derbi između Mladosti i Juga na Savi, koji je Jug dobio golom prednosti 11-10. Odbojkaši Murse Osijek u finalu Kupa Hrvatske u svojoj su dvorani Gradski vrh s 3-1 u setovima pobjedili momčad Ribola Kaštela i nakon 10 godina osvojili taj trofej. U ženskoj konkurenciji Mladostašice su obranile naslov pobjednika Kupa Snježane Ušić 3-1 u setovima nad ekipom Rijeke. Ovo im je 4. uzastopni naslov pobjednica. Hrvatska rukometna reprezentacija nakon poraza od Francuske uspjela je čudesno slaviti protiv Portugala 25-24 i napravila velik korak za plasman na olimpijske igre, a prije toga imamo još jedan dvoboj sa Tunisom. A nogometne legende odigrale su u Petrinji humanitarnu utakmicu s ciljem pomoći područjima stradalim od razornog potresa. Tim povodom je Aleksandar Čeferin uručio donaciju od 50.000 eura Hrvatskom crvenom križu. Hrvatski nogometni savez predao je donaciju Županijskom nogometnom savezu Sisačko-moslavačke županije od 200.000 kuna, a Slovenski nogometni savez donirao je Mladosti iz Petrinje 5.000 eura pomoći. Predsjednik Čeferin i ja odmah smo u prvoj sekundi smo odlučili da dođemo odigrati. Tražili smo samo datum kad može i zahvalio bi se UEFA, zahvalio se predsjedniku, izvršnom odboru, svi koji su glasali i za donaciju. Drago mi je kad mogu pomoći na bilo koji način svom narodu, narodu koji je u teškoj situaciji. Hrvatska je pokazala dosta puta kad smo u teškoj situaciji da se ujedinimo, da smo kao jedno, kao jedna familija. Naši igrači su igrali u granicama svojih mogućnosti. Naša momčad je ipak relativno starija i to je još karakteristika, nažalost, danas bila da nisu bili zbog razno svojih obaveza i dovoljno pripremni za jednu ovakvu utakmicu. To je kao da smo Putina doveli za nas, sportaše, nogometaše konkretno. I mislim da je ova manifestacija uistinu zaslužila svu pažnju
jer su nam donijeli 50.000 eura. Lijepo je vidjeti i igrati ponovo, biti na terenu sa legendama našeg nogometa, s bivšim suigračima, prijateljima i s jedne i s druge strane, tako da stvarno jedno jako lijepo iskustvo. Svi jasno suosjećamo, svi na neki način pomažemo, ali ovo je jedna lijepa velika gesta i jedan lijepi susret, bez obzira na, eto, na posljedice potresa, moramo ići dalje. Život ide dalje, a nogomet je najljepši za to pokazati. Hvala Bogu, lijepo je vrijeme, tako da nam je svima biti jako drago tu. Pa je, počinju kvalifikacije svjetsko prvenstvo, težak dvoboj u Sloveniji, prva utakmica, uvijek je taj start, taj početak jako važan, jako bitan. Neće nam biti lako jer jednostavno nemamo puno vremena za pripremu, kako nama, tako i našem protivniku, ali mi hoćemo i znamo što je nam cilj, to je plasman na svjetsko prvenstvo i treba ubirati bodove. Malo drugačiji sport, Elio, definitivno ne onako puno reportažnih priča kroz Hrvatske. Dovoljno je bilo otići na jedno mjesto, da te malo sreća pomazi i da imaš dobre konekcije, a i razumijevanje sugovornika. Pa da jedan, kao što je Milan Mandarić, gospodin Milan Mandarić, vlasnik takvih velikana engleskih, trenutno sada predsjednik nogometnog kluba Olimpija, primi i kaže, evo, kazat ćemo neke stvari. A pazi, o Trumpu, o pandemiji, dubokim državama i onima koji koriste ovo za neke nove preustroje snaga društva na ovoj kuli. Daj ti njuhni malo. Malo njuhni. Diduća priča. Za iduću priču. Iduća nedjelja. Njuh. Anto je izoštrio njuh. Anto je izoštrio njuh. Za tjedan dana. U isto vrijeme barbo. Pozdravim naše gledatelje. Reci im da gdje Facebook, bo... Instagram, YouTube. Budite sa nama. Čekamo vas. Ugodan radni tjedan želimo. Lijep pozdrav. Bokić.